radio ništa od onoga što je trebao i sazrela je svijest da takvog nesposobnog ministra treba zamijeniti. Međutim, Plenkovićevoj vladi sve ovo što sam sada naveo nije bilo dobro. Plenkoviću je bilo potrebno da državno odvjetništvo i policija pokucaju na vrata gospodina Horvata, da ga privedu, da gospodin Horvat završi u istražnom zatvoru kako bi bio razmišljen sa svojom dužnosti. Prije 3 godine Plenković je rekao: ne dozvoljavam da se mojoj vladi lijepi etiketa korupcije. Ali poštovane kolegice i kolege, ta etiketa dolazi sama po sebi. Kada smo govorili o Kuštoviću, koji danas ima pravomoćnu optužnicu, danas govorimo o Horvatu, koji je završio istražnom zatvoru. Poštovane kolegice i kolege, Plenkovićevoj vladi, isto kao i Sanaderove prije nje, korupcija je zadana njenom DNA. I to je činjenica. I nemojmo vjerovati u te činjenice. A kandidat koji je danas pred nama, što reći? Kada ga pitamo o obnovi, jedino što je u stanju je reći da do sada nije funkcionirala. Kada ga pitamo o upravljanju državnom imovinom, jedino što je u stanju ponuditi je svoj neuspješni projekt. Kada ga pitamo o prostornom uređenju, on o prostornom uređenju ne zna ništa. A danas će dobiti vaše povjerenje, gospodo i gospođe iz većine, da obnaša upravo te resore. I to je pokazatelj koliko je ova vlada neuspješna i nije u stanju ovim teškim trenucima voditi.